Imamo problema u zadnjoj liniji, jel'a? Imamo pa je nekih problema, znači Đo Šimunić i Niko Krančar najvratnije neće moći nastupiti, mm -hmm. međutim imamo dobar kadar, jedno dvadesetak igrača koji su u svakom trenu spremni ući i zamijeniti bez problema bilo koga iz početnog sastava. Je li Pavlović u toj opciji? Pa, ja mislim da ima igrača koji su ispred njega, međutim zbog nedostatka brojnosti on je pozvan da se priključi eh, reprezentaciji, on će doći danas na trening. Ja bi o Velsu rekao da je to jedna klasična otočna e, ekipa. Njih karakterizira puno bolja igra kod kuće nego Vanka. Znači, ona, ona igra koju su oni prikazali Osijeku, to će tamo biti skroz drugo. Znači, Englezi i otočne ekipe igraju kući puno bolje i kvalitetnije. Osim toga, imajući u, u ekipi trećeg, ja bih rekao, igrača na svijetu poslije ova dva svemirca, znači, e, opasnost vrlo velika. Da.